Pozdrav svima! Ako poslujete ili tek planirate prodavati svoje proizvode i usluge diljem Evropske unije, onda je ovo tema za vas. Govorimo o OSS-u, a to je sustav koji, vjerujte mi, može uštediti sate i sate, ako ne i dane, administrativnog posla. Samo kratka napomena, ovaj sadržaj je tu da pomogne, da educira i savjetuje poduzetnike. Jer cilj je jasan, zar ne? S jedne strane, želimo iskoristiti sve te ogromne prilike koje nudi jedinstveno tržište EU, ali s druge strane, moramo se znati pametno nositi sa svim obvezama koji idu uz to, pogotovo kad je u pitanju PDV. Dakle, ideja je super. Prodavati proizvode ili usluge kupcima diljem Evrope, to zvuči kao san, zar ne? Ogromno tržište, puno potencijala. Ali, kao i uvijek, postoji jedno ali. I to ali se često zove porez na dodanu vrijednost ili svima dobro poznati PDV. To može postati prava prepreka. Da bismo shvatili koliko je novi sustav dobar, moramo se prvo sjetiti kako je bilo prije. A bilo je, pa recimo to ovako, bila je to prava porezna noćna mora. Širenje na tržište Europske unije. To je značilo suočavanje s jednom ogromnom, ali zaista ogromnom administrativnom preprekom. Evo o čemu govorimo. Prije, ako se htjelo prodavati, recimo, u Njemačku, Francusku i Italiju, morali ste se registrirati za PDV u svakoj od tih država. Zamislite samo tu količinu papirologije. Troškovi usklađivanja s dececima različitih poreznih uprava, svaka sa svojim pravilima, svojim jezicima, svojim rokovima. Ma bio je to pravi labirint iz kojeg se bilo teško izvući. A evo kako to izgleda crno na bijelo. S lijeve strane stari sustav, prava muka, registracija za PDV u svakoj pojedinoj zemlji, višestruke prijave, složena administracija, a s desne strane OSS sustav, potpuna suprotnost. Samo jedna registracija za PDV i to u Hrvatskoj, samo jedna tromjesečna prijava, poslovanje pa neusporedivo jednostavnije. Umjesto potencijalno 27 različitih prijava, sada imamo samo jednu 4 puta godišnje. Razlika je doslovno dan i noć. U redu. Dakle, što je točno taj One Stop Shop ili skraćeno OSS? Idemo vidjeti kako on rješava sve te probleme i zašto zaista mijenja pravila igre za sve koji posluju prekogranično. Sama ideja je, genijalno jednostavna. OSS je sustav koji omogućuje da se sav PDV na prodaju privatnim potrošačima diljem EU obračunava na jednom jedinom mjestu, u našem slučaju u Hrvatskoj. Znači, ključni princip je baš to. Sve na jednom mjestu. Nema više žongliranja s 20 različitih poreznih sustava. Sve obveze PDV-a za cijelu Uniju rješavaju se odavde, iz Hrvatske. Sad, postoji jedan magičan broj koji sve pokreće, a taj broj je 10.000 eura. To je iznos koji je ključno zapamtiti. To je naime godišnji prag ukupne prodaje na razini cijele Evropske unije. Kad se taj prag prijeđe, pali se lampica i OSS sustav postaje obavezan. Dobro, ali što točno ulazi u tih 10.000 eura? Pa praktički sve što se prodaje privatnim kupcima u drugim zemljama EU. Dakle, prodaja dobara na daljinu, telekomunikacijske usluge, usluge emitiranja i naravno sve elektronički obavljene usluge. I ključna napomena ovdje, prag se gleda zbirno za sve države članice EU zajedno, ne po svakoj zemlji pojedinačno. I da, odnosi se isključivo na prodaju krajnjim potrošačima, ne drugim firmama. Što se događa kad se taj prag prijeđe? Pa proces je dosta jasan. Prvo, naravno, treba pažljivo pratiti ukupnu prekograničnu prodaju unutar EU. Drugo, onaj trenutak, ona prva prodaja koja vas gurne preko 10.000 eura, to je okidač. Od tog trenutka imate rok od 8 dana da se registrirate u OSS sustav i četvrto, od te prodaje pa nadalje počinjete primjenjivati stopu PDV-a zemlje u kojoj je kupac. Odatle pa nadalje ili ulazite u OSS ili se vraćate na onaj stari, komplicirani način registracije u svakoj zemlji posebno. Mislim da je izbor prilično očit. Dobro, prošli smo teoriju, ali kako to sve skupa izgleda u praksi? Idemo uzeti jedan konkretan primjer iz stvarnog života da vidimo kako OSS funkcionira iz dana u dan. Recimo da imamo našu firmu, Modul d.o.o. i gledamo njihovu tromjesečnu prodaju. Imali su prodaju robe kupcu u Italiji, pa su na tu osnovicu primijenili talijanski PDV od 22%. Zatim prodaju u Njemačku, tu ide njemačkih 19%. I na kraju prodali su neku e-uslugu Francusku i tu obračunali francuskih 20%. Dakle, za svaku prodaju primjenjuje se lokalna stopa PDV-a, ali prava čarolija, ona se događa tek sada.
jer sav taj prikupljeni PDV, u našem primjeru 110 eura i 2 centa, ne uplaćuje se u 3 različite države. Ne, cijeli iznos se prijavljuje i uplaćuje na jednom jedinom mjestu, kroz jednu tromjesečnu prijavu i to u Hrvatskoj. A onda naša porezna uprava uzima taj novac i prosljeđuje ga Italiji, Njemačkoj i Francuskoj. Sav taj komplicirani prekogranični posao odrađuje država umjesto poduzetnika. To je ta jednostavnost o kojoj cijelo vrijeme pričamo. I da zaokružimo priču o administraciji, evo ključnih detalja. Podnosi se jedna elektronička OSS prijava i to svako tromjeseće. Rok je uvijek zadnji dan u mjesecu nakon kraja tromjeseća. Svi iznosi se iskazuju u eurima, uplata ide u naš hrvatski državni proračun i jako bitno, posebna evidencija o svim ovim transakcijama mora se čuvati 10 godina. Ali sve na jednom mjestu, pregledno i jednostavno. Pa dobro, kad sve ovo zbrojimo, što to na kraju dana znači za poduzetnika? Koji je stvarni benefit? Gdje je tu prilika za rast umjesto da se bavimo birokracijom? Suština je zapravo vrlo jednostavna. OSS sustav oslobađa resurse. Umjesto da se vrijeme, novac i energija troše na snalaženje u labirintu porezne administracije po cijeloj Europi, fokus se konačno može vratiti na ono što je zaista važno, a to je širenje tržišta, usluživanje kupaca, inovacije i, jednostavno rečeno, rast poslovanja. Pametna porezna politika ovdje izravno omogućuje rast. I za kraj, jedan jako važan savjet, gotovo pa zlatno pravilo. Savjete o porezima tražite od profesionalca, a ne od prijatelja. Jer iako OSS sustav zaista nevjerojatno pojednostavljuje stvari, porezni svijet je i dalje kompleksan. Stručno vodstvo je ono što osigurava da je sve napravljeno kako treba, da ste usklađeni sa zakonima i, na kraju krajeva, da mirno spavate. Dakle, pravo pitanje nakon svega ovoga nije hoće li se koristiti OSS. Ako prelazite prag, morate. Pravo pitanje je što ćete učiniti sa svim onim vremenom i resursima koje ćete zahvaljujući njemu osloboditi. Za sva dodatna pitanja, za stručnu podršku i savjete, tu su profesionalci iz tvrtke Ekopen. Njihovo povjerenje traje već više od 30 godina. Hvala na pažnji.